ovo je već druga godina da radnici BiH Telekoma uz podršku naših sindikalnih podružnici finansiraju troškove i boravka jednog apartmana roditeljske kuće. Apartman se zove Kućica i vrijednost ove donacije radnika BiH Telekoma je ukupna za ove 2 godine 20.000 maraka. Mi smo prošle godine rekli da ćemo nastaviti podržavati rad ovog udruženja i njihovih korisnika, njihovih usluga i da će radnici BiH Telekoma uvijek biti tu za podršku i pomoć ovom udruženju i njihovom radu roditeljske kuće. I evo ove godine smo ispunili to obećanje. Nadam se da ćemo narednih godina biti na pomoći ovoj roditeljskoj kući i njihovim uposlenicima ovog udruženja i pacijentima koji koristi ove usluge roditeljske kuće. Bilo je naših radnika iz drugih gradova koji su bili korisnici ove roditeljske kuće. Ovdje također imamo, nažalost, radnika naših koji su morali potražiti liječenje svoju djecu van Bosne i Hercegovine i u tim slučajima oni morali snositi troškove hotelskog smještaja ili stanova, iznajmljivati i ostalo i tek onda vidimo vrijednost ove roditeljske kuće i ljudi koji upravljaju sa njom i koji su došli na ideju da se ova roditeljska kuća napravi ovdje, evo sada ako Bog da i u Tuzli da će biti isto gotovo. Mi danas imamo 9 porodica u roditeljskoj kući, znači imamo samo jedan apartman slobodan, međutim sigurno se neće dogoditi da neki roditelji ili dijete naše ostane bez smještaja. Uvijek imamo tu stan od gradske uprave gdje možemo roditeljima ponuditi alternativu, tako da za nas je izuzetno važno da zajedno sa ljekarima, sa medicinskim osobljem, da ova dječica i njihovi roditelji imaju, pored medicinske usluge i medicinske, što je najvažnije, da imaju psihosocijalnu podršku, da imaju drugi dom, da imaju smiraj ovdje i osmijeh ove dječice od danas koji ste vidjeli ovdje najbolje dokazuje koliko su oni sretni ovdje i pored toga što prolaze i oni i njihovi roditelji ipak našli su smiraj, našli su nekako nadu i uvijek je vrlo važno tu nadu da roditeljima niko ne uzme, da oni vide jednostavno svjetlo na kraju tunela i to je najvažnije. Zato je ova podrška ljudi, običnih ljudi, građana, kompanija je izuzetno važna. Znači nije samo u pitanju novac, vjerujte, ali kada dođete ovdje, da svako od nas se preispita, da svako od nas zna koliko je to važno činiti dobro djelo, važno biti uz druge ljude. Nekada ne trebate ni nešto pričati, samo da saslušate ove roditelje. Zbog toga evo i ovi ljudi iz sindikalne organizacije BiH Telekoma već drugu godinu su uz nas i druge kompanije i mi smo kao roditelji ovdje na prvom mjestu kao roditelji izuzetno zahvalni. Ja sam Vanja Cvitković, dolazim iz Mostara, tu sam sa kćerkom Anastasijom za koji dan puni 5 godina. 27.7. nam je ustanovljeno da ima akutnu leukemiju u Mostaru, dok do Rajić nas je dole vodio, znači bili smo 3 dana dole i onda su nas prebacili za Sarajevo. Znači od 27.7. smo tu, već smo 2,5 mjeseca boravimo u roditeljskoj kući. Roditeljska kuća nam mnogo znači ovdje se osjećamo kao da smo kod svoje kuće. Što se tiče financija, mi smo, uspjeli smo da kroz program pokroviteljstva apartmana, da znači obezbijedimo da svih 10 apartmana bude, da imaju svoje pokrovitelje, kao što i sindikalna organizacija Generalne direkcije BiH Telekoma. Potom uspjeli smo kroz 3 kantona do sada, Sarajevski, Zeničko-Dobojski, Unsko-Sanski, da uvrste roditeljsku kuću kroz transfer. Znači što je izuzetno dobro, također je to učinila i gradska uprava, općina Stari Grad, tako da u narednom periodu nas je cilj da animiramo sve lokalne zajednice i ostale kantone da daju svoj doprinos, bez obzira koliki je to iznos bio, ali da oni daju svoj doprinos i ne samo u novcu, nego da jednostavno znaju da djeca iz njihovih lokalnih zajednica su ovdje, da ostvarimo bolju saradnju, tako da podrška ovim ljudima je sigurno treba. Znati, liječenje, bez obzira što je liječenje plaćeno od države i od Fonda solidarnosti, vi jednostavno to tako dugo traje i tako je to iscrpljujuće za sve roditelje, a vrlo često imamo roditelje koji su socijalni slučaj u startu, znači ne radi otac, ne radi majka, bolesno dijete. Takvim ljudima je sigurno podrška potrebna.